Kroz emisiju Sport nedjeljom volimo promovirati mlade sportaše koji svojim trudom i radom, a onda i rezultatima to zaslužuju. Tako smo i zamijetili djevojčicu koja nas je podsjetila na Donu Vekić, građom, stasom, izgledom, ali i pokretima. 12-godišnja Hana Sokolović, vrhunska je mlada tenisačica u svom uzrastu, članica Teniskog kluba Zagreb. Pa kad sam bila mala, imala sam jednu lopticu i plastični reket i stalno sam nabijala u zid tu lopticu. I mama i tata su me jednostavno upisali u tenis, nisam imala ni 6,5 godina. Pa najbolja mi je Ana Konjuk, dosta sam ih gledala i na treninzima, ali trenira tu na HTK i dosta se trudi i lijepa igra. Pa vrlo kratko vrijeme smo zajedno zapravo. Izgleda dobro, dosta dobro. Hana je jako veliki talenat, voli raditi. I sviđa mi se kako igra, sviđa mi se njena tehnika i podsjeća me zapravo na mene, kako sam ja igrala u njezinim godinama, što znam da sigurno pridonosi stvaranju nekih dobrih rezultata. Pa, trenerica je odlična i jako lijepo objašnjava. Ima tu naravno neki grešaka koje treba uvijek popraviti, ali ja dajem sve od sebe. Sa 6,5 godina počela je s tenisom, a u 9. je već bila najbolja u uzrastu do 10 godina, te osvojila prvo mjesto u Zagrebu. Nakon toga počinje igrati turnire do 12 i 14 godina u Hrvatskoj i osvaja mnoge od njih. U 11. godini igra polufinale državnog prvenstva do 12 godina, a već prošlo ljeto ulazi u stariju generaciju do 16 i 18 godina, kada se upisala kao najmlađa osvajačica jednog turnira u Hrvatskoj do 18 godina. Imala je tek 12 godina i 6 mjeseci. Ja volim naparati, ali naravno ima nekih igračica protiv koje je to teško, pa onda ja bitno je biti dobar u kretanju i kad je prilika napasti. Ja najviše radimo na kretanju, na dubini loptice i servisu. Krhka je, ali vrlo izdržljiva, može i potrčati, a ima dosta brzu ruku, tako da još treba neke stvari posložiti u svemu tome, ali sve zajedno, ja mislim da sigurno može napraviti dobre rezultate. Početkom 2017. počela igrati međunarodne turnire, te ostvaruje vrhunske rezultate s obzirom na odigrani broj turnira, koji se onako teško financiraju, jer svaki odlazak vani opterećuje obitelj, a u tom smislu trenutno su još uvijek sami, pa neki sponzor ne bi bio na odmet. Jasna stvar, i bodama i na turnire, i velika su podrška i na treninzima i na turnirima, i razumijem me u potpunosti. Pa treba biti organiziran da bi se sve uspjelo. Jednostavno, nije lagano, ali može se. Pa trenutno radimo neke osnovne stvari, ne mijenjamo ništa puno njezinu tehniku. Radimo jednako, recimo, izdržljivost i dosta na glavi, jer zapravo je vrlo mlada i ima još puno prostora da puno toga nauči. Za 2018. planira odigrati što je više moguće međunarodnih turnira, te se što više približiti najboljima u Europi. Ovo što je ostvarila do sad postigla je s minimalnim teniskim treninzima, dok u kondicijski dio još nije ni zavirila. Za veći iskorak treba će ova krhka djevojčica velikog srca i velikog talenta, puno više prije svega financijskih sredstava, a onda i odricanja, kako bi stvarno dohvatila svjetla reflektora. Pa planovi su odigrati zapravo što više tih nekih turnira koji su međunarodni, s obzirom da je, mogu slobodno reći, u svojoj konkurenciji u Hrvatskoj najbolja, dosta dobra. Tu se dokazala, mislim da je sad vrijeme da krene van Hrvatske i na međunarodne turnire, da tu napravi neke rezultate. Trenutno kroz ovu godinu nema turnira, ali u prvom, drugom mjesecu kreću međunarodni turniri, pa bi htjeli odigrati to. A naravno, htjela bi igrati Wimbledon i osvojiti po mogućnosti.